slobodno? Otud ćemo sjesti, Doli. Košarica može i dolje. Tako. Podsjetiti da imamo nešto zajedničko. O čemu bi trebalo zajednički da se brinemo? I brinemo se, draga. Svako na svoj način. Tata! Tata, kada će se kapetan okrenuti? Molim te, ostavi po neko pitanje iza sutra. Šta se desilo? Šta je palo? Moja košarica! Tata će ti kupiti novu košaricu. Ali u košarici su galebovi. Dobro, kupit ćemo i galebove. Zamisli, Doli, galebovi zatvoreni u košarici. Koliko je galebova bilo u košarici? Dva. I tri klupka i škarice. Dođi. Idemo po galebove. Idemo. Karte ih ne bi pronašli. Je li to tvoj čamac? Odavde do ovde je moj. Ostalo je tatino i moje mame. Hoće li biti i moj? Sasvim malo. Pa hoće.
Možda otišla u nekako drugo more. Koje druga? Pa ima Crno more, Crveno, Žuto, Zeleno more i Atlantik. Ja volim žuto! Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, manje jedna, pet.
videla nečega. Čega? Znaš, to je bijeli kit. Ne miče se. Možda spava. Kalebove. Šta je to?
staviš na vrata. Tamo je pravi čamac. Nema ga. Sigurno ga je odnijelo more. A kuda ga je odnijelo? Pogledaj na kartu. Šta je to? Cvijet. Je li tu i ovaj? Drvo. Pa znaš, malo drvo. Šta to radiš? Može more da isteče. Evo i voda. Tu će biti puno djece. Ovo se ne može zasaditi. Kuća nije drvo. A kako ćemo onda ući u kuću? Pokucat ćemo na vrata.
Tu su. Djeca nisu na ovoj strani, nego na drugoj. Ja ih ne vidim. A ja sam ih vidjela. Šta to radiš? Dođi k nama. Dođi. Dođi. Šta čekaš?
mali jež, a ty mala vjeverica, eži, bježi, bjež! To drvo. Thank you.
Da, policijska stanica. Glasnije, molim, šta vam je nestalo? Dječak? No, da, da. Ne uznemirujte se. Svi smo mi jednom bili djeca. I ja sam nekad bježao od kuće. Podatke, molim. U redu. Nestala je djevojčica? Kako? Otplovila na staroj fotelji? Ma nemojte, na jedra ili motorom. Dobro, dobro, ne ljutite se. Podatke, molim. U redu. Dobro, dobro, samo vi diktirajte. Šta, opet dijete? Na, plavokosi dječak, 6 godina, visok oko... Polako, polako, ma stanite čovječe, šta vi mislite, gdje se nalazite? Nestala su mi djeca. Pričekajte, prije svega ovako se ne ponaša. Molim po redu, opis, kada su nestala, kako, pod kojim okolnostima i zašto. Evo ovako, ovako, žena je primijetila kako iz dječje sobe... O! Generalova kćerka? Gospode Bože. Razumijem. Svakako. Da, da. Da, sa slikovnicom. Da, razumijem. Naravno, odmah ćemo sve poduzeti. Naći ćemo i slikovnicu. Razumijem. Evo ovako, evo ovako. Žena je primijetila kako nasred sobe plovi krevetića na njemu. A na njemu dvoje naše djece. Onda ona viknula u pomoć. I dok sam ja stigao, djeca su već otplovila. Vaša žena. Da, ja sam. Šta? Nemoguće. Kada je nestao? Da u ovom mjestu živi toliko djece. Ako bih smio biti toliko slobodan, molio bih vas da se moj predmet izdvoji pod hitno. Da li ste u svojoj praksi
imali zanimljiviji slučaj. Hoćete li raspisati nagradu za traženje djece? Namjeravate li aktivirati penzionirane policijske službenike? Dalje, molim. Hoće li biti zatražena pomoć vojske? Mogu li neki od plovećih predmeta služiti za ratne svrhe? Tvrdi se da je jedno dijete viđeno kako plovi na konjiću njihalici. Radi li se o novoj varijanti trojanskog konja? Nisam ovlašten na tome govoriti. Vaš stav prema modernom braku? Govori se da će Barbara Bell prekinuti snimanje zbog nestanka kćerke. Možda su u pitanju ucjenjivači. O kojoj sumi se radi? Vaš omiljeni autor kriminalnih romana? Imate li još koje pitanje? Skrivaju li se iza ovog događaja političke špekulacije? Možete li demantirati da u ovoj akciji ne dajete prednost djeci prema političkoj pripadnosti roditelja? Veliko ime. Nema, zove se drvo. Šta je
na vrhu. Ako je ovdje subota, onda je gore nedjelja. Nije, gore je oblak. Šta je sad rekao? Nije rekao, svira. Eno tamo, gledajte, tamo svira. Proizvode tvornice čokolada i bombona Exquisit, imate veće šanse da vam se dijete vrati kući. Ne zaboravite, Exquisit. Vrijeme je da vam svemoćni okrene leđa. Jer tko se od vas brine za spas svoje duše?
Šutite. Ni nebeski vratar se više ne sjeća kada je propustio posljednjeg pravednika iz ovoga svijeta. Recite mi, gdje su vaša djeca? Gdje je tvoj sin? Gdje je tvoj sin? A gdje je tvoja kćerka? A gdje je tvoja kćerka? A tvoje dijete? A tvoje dijete? A tvoje? A tvoje? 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 Ako neko zna, neka kaže. Možda ti znaš. I da znam, ne bih vam rekao. Ne. Ne smijem se miješati u poslove svemoćnoga. Moja je dužnost da vas upozorim. Znakovi su objavljeni. Dajte mi moju suprugu. Da, ja sam. Smiri se, molim te, smiri se. Za svaki slučaj prijavi nestanak detektivskoj agenciji. Evo ti broj. Nazvat ću kasnije. Da, primam. Potvrđujem prijem. Tango, Venus, Papa, Konus, Romeo. Očekujem instrukcije. Spirala, Julija, predajem. Po proračunu Alfa uključivanje vojnih jedinica u akciju traženja djece neefikasno. Plan narušen emotivnim opterećenjem svih armijskih formacija. Ljudstvo raketnih jedinica Tatina zabuna odsutno 74,700. Ljudstvo zrakoplovnih baza Delta 3 odsutno 87,200. Ljudstvo kombiniranih jedinica Čudljivi slonovi odsutno 100,00. Komandanti navedenih dezerterskih jedinica, postupak po članu interna bezbjednost Omega. Ostatke izviđačkih formacija i uključiti se u akciju traženja. Proračun zaključen. Udaljiti se. Stop. Stop.
završenih priprema, danas počinje prvo zasjedanje Međunarodne komisije za koordinaciju akcije traženja djece. Otvaram prvo zasjedanje Međunarodne ad hoc komisije. Predlažem sljedeći dnevni red. Kao prvo, izvještaj o rezultatu tehničke ekspertize. Drugo, formiranje podkomisije za prikupljanje podataka o tačnom broju izgubljene djece u pojedinim zemljama. Treće, izbor komisije za donošenje preporuka o koordinaciji djelovanja. Stavljam prijedlog dnevnog reda na diskusiju. Predlažem izmjenu u nazivu podkomisije s tim da se umjesto riječi izgubljene stavi nestale. Riječ izgubljen označava osobu bilo koje dobi koja je bez učešća svoje volje zalutala. Osobu koja je krenula na put u namjeri da stigne na unaprijed određeni cilj, a to nije postigla, bilo iz neznanja ili kojeg drugog analognog razloga. Riječ nestala ima šire značenje, jer još nije konstatirano da li su djeca nestala svojom voljom ili pod sugestijom neke neidentificirane sile. U ime svoje delegacije protestiram protiv tačke 2 dnevnog reda, jer bi iznošenjem preciznog broja nestale djece, odbivši procjena ženskog spola, prodrle u javnost tajne vojnog karaktera. Radi toga insistiram da tačka 2 izostane iz dnevnog reda. Ukoliko nema više primjedbi, predlažem da pređemo na prvu tačku dnevnog reda. Izvještaj tehničke ekspertize. Ispitivanjem niza predmeta, identičnih sa onima na kojima su djeca navodno otplovila, ustanovili smo da neki od njih imaju relativne hidronautičke sposobnosti, dok je većina hidronautički imobilna. Obratite pažnju. Ovaj predmet služi za proces smanjenja integracijske aktivnosti živčanog sistema. Dvije vertikalne mreže sa strane služe kao zaštita protiv posljedica prenaglašene psihičke aktivnosti u fazi usnulosti. Pokusima je utvrđeno da čak i u vodi sa najidealnijom specifičnom težinom predmet ne pokazuje ni relativne hidronautičke osobine i prema tome njegova je namjena potpuno ograničena. Molim dalje. Ovaj predmet razlikuje se od prethodnog po tome što posjeduje stanovite hidronautičke osobine. Molim. Dakle, kao što vidite, predmet se održava na vodi zahvaljujući svojoj horizontalnoj površini. A sada ćemo ga opteretiti balastom u veličini i težini prosječnog sedmogodišnjeg djeteta. Molim. Ekspertiza je došla do sličnih zaključaka ispitujući i ostale predmete. Svako suprotno tvrđenje spada u oblast kolektivnih halucinacija. Molim. Hvala na pažnji.
usvajam amandman na izneseni prijedlog, jer ova komisija raspolaže samo ovlaštenjima za donošenje preporuka. Osim toga, s neskrivenim žaljenjem moram konstatirati... Tiho, molim. Ne ometajte govornika. Molim, nastavite. S neskrivenim žaljenjem moram konstatirati da su me stavovi nekih delegacija prisilili da u ime svoje delegacije ovako protestiram. Tragični trenuci, moja dužnost koji se... upozoriti uvaženog govornika da je limitirano vrijeme izlaganja prošlo, te molim da u duhu pravilnika prekine i da se izjasni želi li da se i opis njegova protesta unese u zapisnik. Svakako, na tome insistiram. Jednostrano tretiranje nastalog problema, i to isključivo sa aspekta psihološko-emotivnog, dovelo je do povišene temperature u diskusijama gospode delegata, pri čemu su zaboravljeni demografski, ekonomski i socijalni faktori. Dopustite da vas podsjetim samo na jedan podatak. Svjetska produkcija prehrambenih artikala znatno zaostaje za tempom i opsegom nataliteta. Gospodo! Neko ponovo ometa zasjedanje. Molim vas, umirite se. Nestanak djece, prema tome pretvara se u svoju pozitivnu suprotnost. Prema procjeni stručnjaka, tek sada su stvoreni uvjeti da standard generalitas poraste za cirka 37,452%. Za cirka 37,452%. Osim toga, ne treba zaboraviti činjenicu da su bebe ostale, što stvara mogućnost za najoptimističnija gledanja. Nešto lijepo. Lutka leptir? Leptir lutka. Voda. Suncobran. Kišobran. Slon, kokos, vrata, rosa, trava, papagaj. Torta. Neće. Uštini je. Stavi u dimnjak. Ošišaje. Nacrtaju brkove. Stanite. Ona nije školovana. Hajde da je naučimo svirati. A kako se uči svirati? Uči se preko puta od 4 do 6 popodne. Sjetila sam se. Ima jedan s velikom violinom. On zna kako se uči svirati. Idem da ga pitam. Daj mi školjku. Aha, sad ćeš u školu. Molim te, pazi je. Kako komentirate muzički incident na današnjem 33. zasjedanju? Posljedica psihičkog umora. Jesu li do sad postignuti neki konkretni sporazumi? O nekim konkretnim sporazumima još je rano govoriti, ali u izvjesnim pripremnim stavovima postignuta je apsolutna suglasnost. Po vašem mišljenju, šta je u ovom trenutku najnužnije? Optimizam. Šta je poduzeto u tom pravcu? Podkomisija za psihičku rehabilitaciju razradila je program.
za podizanje prosjeka sveopćeg optimizma. Hvala. Ko je to?
Ako je tu, nek se javi. Nema velikih violina, sve su violine jednake. A što će vam on? Da nam kaže kako se može školjka naučiti da svira. To je nemoguće. Otkud školjka može da svira? Apsurd. Školjke sviraju. I ova treba da nauči svirati. Zašto da im uopće odgovara? Uhvatimo ih. Pa neka nam kažu gdje su ostala djeca. Zna li neko da odgovori djeci? Eno pisa, neka im on odgovori. Ne znam. Ne znam, otkada su otišla djeca više ništa ne znam. Pa svirati se uči u muzičkoj školi. A gdje je muzička škola za školjke? Takva škola ne postoji. A kako ćemo je onda naučiti da svira? Možda zna one s velikim žutim pužom. Ja ne znam, ne znam, ne želim se miješati. Nisam svirao u školjku. Dopustite, ja radim sa školjkama. Toliko sam ih puta kuhao, ali ih nikada nisam čuo da sviraju. Koliko ja znam, školjke stvaraju bisere, ali ne sviraju. Je li s vama i moj Nikola? Djeco, gdje ste? Tražili smo vas na 6 kontinenata. Pokažite mi na globusu gdje se nalazite. Nema! Recite našoj maloj neka se vrati. Može me pitati što god hoće. Neka nas pita cijeli dan. Dakle, djeco, recite mi kakve je vrste ta vaša školjka? Trohus, perotrohus, kacis ili kasidarija? To je jednostavno ne zna da svira! Kolike su joj dimenzije? Dajte mi tačne dimenzije! Pokažite je! Evo je! To je tipičan primjerak natika ili dolium. Nikako. Prije Polinices ili Mitilus. Polinices ili Mitilus? To je besmislica. Odmah se vidi da je to Stella Continentalis. Kada je imao 9 mjeseci, često sam ga morala ostavljati samog. Da bi ga nekako umirila, puštala sam mu ploče sa simfonijama. Najviše mu se dopadala svita Kabalevskog. Dakle, djeco, minuciozno analizirajući postavljeno pitanje, decidirano izjavljujemo, školjka ne može svirati.